Teško je odvojiti se od kućnih ljubimaca s kojima svakodnevno živimo, zar ne? Ako se teško odvajaš od ljubimaca, možda nije na odmet razmisliti o nabavci ljubimaca koji žive najduže. Koji su to ljubimci? Ne brini jer odgovor stiže uskoro, a ljubimci će biti poredani od onih koji u prosjeku žive najkraće do onih koji žive najduže. Također očekujete mnoštvo zanimljivosti, poput najstarije živućih ljubimaca, ljubimaca koji žive preko 100 godina, ljubimca koji je živio oko 255 godina. Zvuči nevjerojatno i dobro, zar ne? Prije nego krenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video na svojem Facebook profilu, pomoću tipkice podijeli ispod videa kako bi i tvoji prijatelji i prijateljice vidjeli listu nevjerojatnih kućnih ljubimaca koji žive najduže. Slijedi lista top 10 najpopularnijih kućnih ljubimaca koji žive najduže. Na 10. mjestu liste nalaze se hrčici. Hrčici su mali glodavci koji imaju kratke repove i male uši. Ovi slatki mali kućni ljubimci su u divljini zapravo noćne životinje. Tako je po danu spavaju, a po noći su vrijedni kopači tunelčića. Hrčici kao kućni ljubimci žive 2-3 godine. Od najpopularnijih kućnih ljubimaca oni žive najmanje. Zašto? Oni brzo dosežu svoju zrelost. Zanimljiva činjenica je da dvogodišnji hrčak bi u ljudskim godinama imao 70 godina. Dakle, ako posjedujete hrčka za kućnog ljubimca, nemojte očekivati da će im životni vijek premašiti 3 godine. Na 9. mjestu liste nalaze se ribe u akvarijima. Ribe u akvarijima mogu biti predivan umirujući ukras kuće. Ipak, da li znate koliko dugo žive ribe u akvarijima? Ribe u akvarijima žive 3-7 godina. Naravno, postoje razne vrste riba, poput zlatne ribice koja može živjeti i preko 20 godina. U pravilu što je riba veća, to duže živi. Zanimljivo je da ribe u akvarijima često žive duže nego u divljini. Zašto? Naime, u divljini ribice imaju ograničenu količinu hrane. Također, kako bi došle do hrane, potrebno je potrošiti puno energije. I također, u divljini ih vrebaju predatori koji sprečavaju one slabije i sporije da dosegnu svoju zrelost. Dakle, ako obožavate ribice, kupite ih i znajte da im pomažete da žive duže. Na 8. mjestu liste nalaze se zamorci. Mali, predivni i preslatki zamorci su druželjubivi kućni ljubimci. Upravo zato se preporučuje da ih nabavite barem 2 kako bi se oni konstantno družili. Slatko, zar ne? Zamorci u prosjeku žive 4-8 godina. Mogu li živjeti i duže? Ovi maleni kućni ljubimci mogu živjeti i duže, a jedan od preduvjeta je da im pružite puno ljubavi. Naime, iako se neki više, a neki manje daju nositi, svi žele vašu pažnju. Dakle, ako želite malog kućnog ljubimca, zamorac može biti dobar izbor jer žive puno duže od hrčka. Na 7. mjestu liste nalaze se domaće kokoši. Lijepe, jeftine, a opet isplatljive i pitome domaće kokoši su kućni ljubimci za poželjeti. Koliko dugo mogu živjeti domaće kokoši? Domaće kokoši žive 5-10 godina. Zanimljivo je da im je u prošlosti životni vijek bio maksimalno 2-4 godine. Zašto? Naime, često su živjele u oskudici, bez hrane, a također su imale mnoštvo predatora kako na zemlji tako i u zraku. Također, još jedna zanimljivost je kako je prema Guinnessovoj knjizi rekorda najstarija koka Matilda iz Alabame živjela nevjerojatnih 16 godina. Na 6. mjestu liste nalaze se zečevi. Kada pričamo o lijepim i preslatkim kućnim ljubimcima, tada ne možemo zaobići zečeve koje ljubitelji životinja diljem svijeta obožavaju. Koliko dugo će ovi slatki ljubimci ostati s vama? Zečevi žive oko 12 godina kao kućni ljubimci. Moram napomenuti da se pitomi zečevi i divlji zečevi uvelike razlikuju po životnim vijekovima. Naime, divlji zečevi žive samo do 2 godine. Dakle, budite zahvalni da možete sa svojim predivnim zekanom živjeti 12 godina. Ako još uvijek nisi podijelio video s prijateljima i prijateljicama, znam da hoćeš jer najzanimljiviji kućni ljubimci tek slijede, ali ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj životinja. Na 5. mjestu liste nalaze se psi. Naši najbolji i najodaniji prijatelji psi imaju životni vijek koji može varirati od pasmine do pasmine. Ipak, kao i kod svakog prethodnog kućnog ljubimca, sagledajmo prosječni vijek svih pasmina. Psi žive u prosjeku 10-13 godina. Ako ste pogledali moje video zapise top 10 pasmina koje žive najkraće i najduže, tada znate da najkraće žive psi bordoška doga i to samo 5-8 godina, a najduže žive pjevajući psi s Nove Gvineje 15-20 godina. Sumirano, iako neki veliki psi mogu živjeti dugo, u pravilu manji psi žive duže od velikih.
Na četvrtom mjestu liste nalaze se mačke. Drugi najbolji krzneni čovjekovi prijatelji mačke žive duže od pasa i to je uz njihovu neovisnost još jedan razlog zašto neki ljubitelji životinja više preferiraju mačke od pasa. Kao kućni ljubimci, mačke žive oko 15 godina. Zapravo nemoguće je utvrditi koliko će mačke živjeti jer neke mogu živjeti i oko 30 godina. Zanimljivi podatak iz Guinnessove knjige rekorda je podatak o najstarijoj mački, Cream Puff iz Teksasa, koja je živjela nevjerojatnih 38 godina. Tako ako želite dugovječne i predivne kućne ljubimce, nabavite mačke. Sada slijede top 3 najpopularnijih kućnih ljubimaca koji žive najduže. Na trećem mjestu liste nalaze se zmije. Kućni ljubimci koje neki obožavaju, a neki baš i ne su zmije. Kod zmija također vrijedi da žive duže kao kućni ljubimci. Koliko duže? Zmije kao kućni ljubimci žive 15 do 30 godina. Iako ovisno o raznim vrstama, mogu živjeti manje ili pak duže, u divljini žive oko 10 do 15 godina. Zanimljivi podatak je onaj o najstarijoj zmiji Ben iz Amerike koja je držana kod kuće kao ljubimac, imala je 42 godine. Na drugom mjestu liste nalaze se ptice. Svijet ptica je uistinu veličanstven i nepredvidljiv. Postoje pasmine koje žive 10 godina, a postoje one koje mogu živjeti do 100 godina. U prosjeku, ptice žive 20 do 60 godina. Ako želite kućnog ljubimca koji će vas vrlo vjerojatno nadživjeti, savjetujem da kupite veliku papigu poput kakadua. I sada slijede najpoznatiji kućni ljubimci koji žive najduže, spremni. I najpopularniji kućni ljubimci koji žive najduže su kornjače. Mali, prijateljski, prije svega izuzetno dugovječni kućni ljubimci su kornjače. Kornjače žive 30 do 80 godina, a najčešće oko 50 godina. Koje kornjače žive najduže? Kao kućni ljubimci najčešće se drže manje kornjače koje žive manje. Veće kornjače koje se ne drže za ljubimce žive i preko 100 godina. Primjer dugovječne kornjače je leopard kornjača. Postoje razni navodi diljem svijeta kako su kornjače živjele od 160 godina pa sve do 255 godina ako je vjerovati podacima iz indijskog zoološkog vrta. Datum nije potvrđen, ali sve u svemu kornjače su kućni ljubimci koji žive najduže. Nadam se da ti se lista svidjela i da ćeš podijeliti video s drugima, hoćeš li? Ako znaš za još neke kućne ljubimce koji žive dugo, a nisam ih naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežima, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najegzotičnijih kućnih ljubimaca, najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!